Predstavljanje knjige monsinjora Juraja Batelje, Blaženi Alojzije Stepinac, spašavanje Židova i Srba u Drugom svjetskom ratu, održano je u ponedjeljak 24. veljače u velikoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu. Pred ispunjenom dvoranom knjigu su uz autora predstavili doktor znanosti Don Ivan Bodrožić i sestra Marija Bosiljka Halužan. Don Ivan Bodrožić je govorio o temeljnim teološkim razlozima zbog kojih je Stepinac bio čovjek ljubavi prema svakom čovjeku. I ovdje sam izvukao da je bitna stvar u tome što doista Stepinac razmišlja i o čovjeku samo božanski. On samo pozna božansku antropologiju. On zna da su svi ljudi djeca Božja, on zna da su svi narodi Božji narodi, da nema tu povlaštenih ni ljudi ni naroda, nego da je svima ishodište Bog i da zbog toga što je svima ishodište Bog, svi imaju jednako dostojanstvo. Nakon toga onda može se dalje govoriti o svim ostalim dimenzijama, te stoga onda sam to također u svom predavanju pronašao da on u biti onda zna kritizirati bilo koji režim, bilo koju ideologiju, bilo ne s lijeva, bilo ne s desna, koji ne poznaju prave temelje čovjeka, koji se vode nekom rasnom ili klasnom ili nekom drugom diskriminacijom, ili to jest imaju drugačiju viziju čovjeka nego što ima Stepinac. Važan naglasak također jest onda onaj evanđeoski, a to je evanđeoska ljubav. Ako nam sam Gospodin kaže da je druga i najvažnija, prva zapovijed ljubi Gospodina Boga, druga ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga, onda vidimo da on to zna, da on ljubi i da to čini, pa se to može prereći i za druge narode. Ljubi sve narode kao što ljubiš svoj narod. On je bio takav čovjek koji je doista ljubio svoj narod. Zatim je sestra Marija Bosiljka Halužan posvjedočila o spašavanju židovske djece u Drugom svjetskom ratu. Svjedočim o našim dvijema sestrama koje su za vrijeme rata spašavale židovsku djecu. Spašavale su i drugu djecu, ali između njih imamo točno i židovsku, među kojima se jedan od te djece nakon svojih 30-40 godina javio i došao potražiti mjesto gdje je on živio kao dijete. U početku nije znao gdje bi našao, poslao je pismo koje je lutalo od samostana do samostana, na kraju završilo kod naših sestara koje su prepoznale da je to njihov bata. I tako je taj došao u našu sredinu, u Split, još su bile sestre žive, sestra Cecilija i Caritas, i onda je s njima imao intervju i bio sretan da je pronašao svoje odgojiteljice, svoje spasiteljice, i on je bio zapravo pokretač da naše sestre dobiju medalju pravednika. Osvrćući se na knjigu, autor monsinjor Juraj Batelja je konstatirao kako ona skuplja dokumente, svjedočanstva te opisuje povijesne okolnosti u kojima je zagrebački nadbiskup Stepinac zaštitio i spasio stradalnike rata koji su se za pomoć i zaštitu obratili izravno njemu ili institucijama zagrebačke nadbiskupije, osobito Caritasu. U ovoj knjizi prvi puta objavljuju dokumenti koji govore o onome što je nadbiskup Stepinac učinio za spašavanje Židova i Srba. Isto tako donose svjedočanstvo pojedinih Židova i Srba kojima je život spasio nadbiskup Alojzije Stepinac, a isto tako i svi oni napori u spašavanju židovske djece i srpske djece srpsko-pravoslavnih roditelja. Želio bih reći da se radi, na primjer, o 85 organizirano čuvane i spašene djece u Crikvenici i na otoku Krku, koja su djeca poslije prebačena u Rijeku kad su odrasla. Jednako tako, veća skupina djece bila je u prihvatilištima, tri prihvatilišta u Jastrebarskom i na nekoliko mjesta dislociranih u Sisku. Želio bih reći da je brigom nadbiskupa Stepinca najmanje 14.000 ratnih siročadi spašeno. Nije riječ samo o djeci s Kozara ili djeci srpsko-pravoslavnih roditelja, nego se radi i djeci koje su preživjela spaljivanjem hrvatskih sela Krnjeuše, Boričevca, Zrina, Španovice i drugih. I ta katolička djeca dijelila su jednaku sudbinu kao i djeca srpskih roditelja ili židovska djeca ili djeca muslimanskih roditelja itd. U glazbenom dijelu predstavljanja nastupio je mješoviti zbor Nadbiskupske klasične gimnazije u Splitu pod vodstvom sestre Marije Lidije Matijević.